Idemo do naše Mirne Brekalo. Ove godine komemoracija ondje je jedinstvena, no ne bez sporova. Tako je, Jasmina. Ove godine prvi puta nakon 2020. godine ovdje su predstavnici najviših državnih institucija, premijer Republike Hrvatske, predsjednik Hrvatskog sabora, ali i predsjednik Republike Hrvatske. Zajedno sa predstavnicima stradalih naroda, ovdje su predstavnici židovske općine u Hrvatskoj, predstavnici Srba, predstavnici Roma, ali i predstavnici Hrvata antifašista. Svi oni poručuju kako su se ove godine stekli određeni preduvjeti da se ponovno stvori jedna zajednička kolona ovdje na mjestu stradanja u Jasenovcu, da su se u proteklom razdoblju ipak dogodili određeni pomaci. Prvenstveno se to odnosi na zakon o prekršajima koji je prije dva dana u Hrvatskom saboru izglasan, odnosno njegove izmjene, čime su kazne za uzvikivanje ustaškog pozdrava, iznošenje ustaških simbola uvećane za 33 puta. Prije su te kazne iznosile primjerice od 20 do 150 eura, a sada su one uvećene na raspon od 700 do 4000 eura. Sjećanje na žrtve ustaškog režima okupilo je mnogo ljudi. Koje su još poruke poslane iz Jasenovca? Pa kada govorim o ovom zakonu, on je zapravo stvorio nekakvih najviše polemika u hrvatskoj javnosti. Radi se zapravo o zakonu koji regulira prekršaje. Međutim, ono što židovi traže, odnosno predstavnici židova u Hrvatskoj i zbog čega su javno prije same komemoracije prozvali predstavnike Srba i predstavnike Roma je činjenica što uzvikivanje poziva za dom spremni nije uvršteno i u kazneni zakon. Naime, oni traže da se to uvršti u kazneni zakon, da primjerice isticanje takvih simbola totalitarnih ustaških se kažnjava kaznom zatvora do 3 godine. Inače, zakon o prekršajima javnog reda i mira, to je zakon još iz 1970. godina prošle godine, zakon koji je donesen za vrijeme Jugoslavije, zbog čega je lijeva oporba, ali predstavnici židova kritiziraju vladu da je samo povećala kazne za jedan zastarjeli zakon umjesto da je donijela novi zakon i de facto zapravo i dalje uzvikivanje pokliča za dom spremni u Hrvatskoj nije kazneno regulirano. Naime, on nije uvršten u kazneni zakon i samim time predstavnici židova poručuju kako će i dalje ustrajati u tome da se to uvršti u kazneni zakon, s obzirom da je to, da je korištenje tog pokliča u Hrvatskoj i dalje zapravo u jednoj sivoj zoni. Inače, ovogodišnje obilježavanje u Jasenovcu se odvija i u jednom regionalnom kontekstu. Naime, preko rijeke Save u Gradini održava se također komemoracija. Naime, stajalište s druge strane rijeke Save je da je u koncentracijskom logoru u Jasenovcu bilo 700 tisuća žrtava. Stajalište hrvatskih povjesničara, ali i nekih drugih povjesničara jest da su službene brojke negdje između 80 i 100 tisuća žrtava. Stoga se u regiji se ne može naći nekakav kontekst koji se uglavnom koristi u dnevno političke svrhe. Ono što su predstavnici oporbe prije same komemoracije ovdje u Jasenovcu istaknuli, da se nikada ne smije zaboraviti ono što se dogodilo u Jasenovcu, da je zapravo vrlo kratak put na način kako oni kažu čovjek prijeđe iz čovjeka u životinju, i isto tako su poručili da će ustrajati na tome da određene ulice u Hrvatskoj, a takvih ima ih i u glavnom gradu, koje nose nazive i imena po ustaškim dužnosnicima ili koji su djelovali unutar ustaških režima, da se te ulice preimenuju. Također, predstavnik židova je zapravo dao naglasiti da je došao danas ovdje više kurtoazno, jer ima dobre odnose sa osobom koja je na čelu spomen parka Jasenovac, ali da je dalje mnogo toga potrebno učiniti i da je zapravo među predstavnicima stradalih žrtava ovdje u Jasenovcu i dalje ne postoji konsenzus i suglasje, iako su oni danas ipak svi ovdje došli zajedno.